A sada ćemo slikom do Zagreba, tamo je zimski advent, ali je sada itekako vruće. Marin Veršić pratio je utakmicu na Zagrebačkom trgu s brojnim građanima glavnog grada Hrvatske. Marine, kako trenutno izgleda atmosfera u Zagrebu? Je li ovaj uspjeh zagrijao stanovnike glavnog grada i kako su ga proslavili? Najtopliji advent apsolutno ne zbog klimatskih promjena, nego zbog toga što se Hrvatska još jedan put uspjela plasirati u polufinale još jednog svjetskog nogometnog prvenstva. Jako je malo doista zemalja kojima je to uspjelo i to u ovakvom kratkom roku 2018. sada, a znamo također i 1998. godine Hrvatska je bila treća, prije 4 godine bila je druga. Bilo kojeg navijača ako pitate danas u Zagrebu, on će vam reći da vjeruje da je sada vrijeme da Hrvatska postane sa igračima Zlatka Dalića napokon i prvak svijeta. Malo je ovo drugačije za razliku od onih svjetskih prvenstava koje se održavaju tijekom ljeta. Obično, tradicionalno, za ovakve dobre rezultate ljudi se masovno okupljaju na trgu Bana Josipa Jelačića. Mi smo tamo bili. Ljudi su se opet kupali u Manduševcu, onoj maloj česmi nasred trga. Bengalke pale. Obično su ti organizirana gledanja utakmice su se razlile više po kafićima. Ovo također jako i ugostiteljima odgovara zbog toga što će se točiti zbilja u noć. Slika iz te cijele Hrvatske koja noća slavi možda će se najbolje i vidjeti sutra. Jako je puno navijača, ljudi običnih koji ovaj petak navečer nisu planirali za izlazak. Jako je loše vrijeme, pada cijelo vrijeme kiša, međutim sve više i više ljudi koji pristižu u samo središte grada. Ovim analizama kolega iz Dohe ja se neću pridružiti, međutim samo ću spomenuti još jedan put da je Hrvatska pobjedila peterostrukog prvaka svijeta, Brazil. Na Facebooku, na ostalim društvenim mrežama dolaze razne šale da bi se Joška Gvardiola ili možda Dominika Livakovića trebali postaviti na mjesto novog ministra obrane. Marine, hvala ti puno. Evo idemo poslušati sada i neke od navijača šta su imali reći odmah poslije utakmice. Sad smo dali dušu na terenu i idemo do, do zlata. Iskreno ne mogu riječima pisati više ni glasom, ali zaista savršena noć za sve Hrvate, diljem Hrvatske i okolo. Evo, stvarno sam jako sretan. Velika reprezentacija danas ispala i zaista sam ponosan. Ja nemam više šta reći, znate kako, sad će biti samo ludnica, nema više mjesta brizi, koga boli briga za školu, realno. Repriza svjetskog prvenstva u Rusiji, čista repriza svjetskog. Samo što ćemo ovaj put dobiti zlato. Idemo do kraja. Da. Kraju možemo dobiti finale. Hrvatska, kad te vidim, ja srce mi gori, srce mi gori. Ono vatreno, uvijek pamti, one kasne boli.